Gospodine gradonačelniče, jedna godina još iza nas, već tradicionalno gospodarski forum svih gospodarstvenika s područja grada Preloga opet ovdje u hotelu Panorama. Kako biste ocijenili ovu 2019. godinu? Gledajte, ovo 2019. godina sa nekakvog gospodarskog stajališta, pa kad gledamo i svih investicija koje smo imali u Prelogu, jedna od povijesti Preloga možda i najzahtjevnija i najbolja. Evo, ja uvijek volim reći, gospodarstvenici su ti koji vuku grad, koji daju i vjetar u leđa svima nama koji brinemo o gradu, i oni su taj segment bez kojeg grad ne može. I oni s godine u godinu rastu, tako kako rastu oni, tako rastemo i mi. Znači, izrađen je poduzetnički centar kao jedan iskorak, jedan taj gospodarski biser koji će dati sigurno u budućnosti odol razvoju gospodarstva grada Preloga i ovog dijela Međimurja. Širimo gospodarsku zonu Sjever, ministarstvo smo dobili određena novčana sredstva u visini 7 milijuna kuna, prodane su određene parcele i tu idemo dalje. Prelogska zaobilaznica je novi izazov, znači sa zaobilaznicom mijenja se i opet na bolje gospodarska slika našeg grada, tako da ja vidim da potencijala ima i da mi želimo da i dalje gospodarstvo raste. Što se tiče svih problema vezano za sve to skupa, ja smatram da i Vlada Republike Hrvatske i regionalna i lokalna samouprava u narednom vremenu trebaju raditi na tome da učine sve da naši poduzetnici stvaraju radnike za svoje firme, a ne radnike za zavod, zapošljavanje, radnike za Austriju, Njemačku, Irsku, nego radnike za sebe, i onda ćemo biti svi zadovoljni, i radnici, i poslodavci, i sve jedinice lokalne samouprave. Možemo reći da je Prelog u jako dobroj poziciji, srednja škola Prelog je ovdje, također rekli ste malo čas i gospodarska zona Sjever će se širiti jer je puna, nezaposlenost je mala. Kako sve to uspijevate uskladiti i možda planovi za sljedeću godinu? Pa gledajte, mora u tom nekakvom segmentu treba možda imati sreće da se sve to skupa poklopi. No, nama je, osim širenja gospodarske zone, mi moramo pojačati stanogradnju, znači radimo na poslovi izgradnje, isto tako širenju naselja Jug, znači da se formiraju nove parcele i naravno da omogućimo privatnom sektoru da i on gradi stanove i da to omogućimo preko određenih poticajnih mjera da mlade obitelji imaju određene benefite da pri izgradnji, kupnji ili dogradnji da ostanu ovdje živjeti, raditi i sve ono što Prelog i Donji Međimurje nudi, da imaju jedan ugodan život na ovom području. Možda sljedeću godinu da možda ima nekih većih investicija što se tiče gospodarstva? Mislim da što se tiče samo, znači ako bi se krenula izgradnja, sigurno ćemo krenuti u izgradnju komunalne infrastrukture, nadam se izgradnje prelazke zaobilaznice, a isto tako želimo naravno izgraditi novi trg u Prelogu, pojačanju, odnosno uređenju komunalne infrastrukture. Tu je kanalizacijski sustav koji za sobom vuče i izgradnju cestovne infrastrukture po svim naseljima, jer mi želimo da Prelog bude izgrađen onako, sva naselja u Prelogu kako to danas izgleda Čekovec. Znači, nakon izgradnje kanalizacijskog sustava, da se cestovna infrastruktura uredi kao što je to u Čekovcu. Hvala lijepo.